Žene koje previše vole. Ova knjiga nije bila književni fenomen, ali je bila terapijski fenomen. I to toliko da je praktički stvorila cijeli novi jezik kojim danas govorimo o odnosima. Poznata knjiga iz 1985. koja je neko vrijeme bila broj 1 na listi New York Times bestsellera u kategoriji savjetodavne literature. Tamo se zadržalo oko 2 godine, što je za ovakvu knjigu vrlo rijetko. Prodana je u milijunima primjeraka i prevedena na više od 30 jezika. Robin Norwood je bračna, obiteljska i dječja psihoterapeutkinja koja je, promatrajući obrasce koji se ponavljaju u obiteljima, napisala knjigu Žene koje previše vole. Puno je na internetu napisano sličnih postova i opisa ove knjige, ali postoje neki detalji u vezi te knjige koji su uvijek zanimljivi za prisjećanje. Ljubav kao projekt. Ova knjiga zapravo nije primarno o osobama s kojima smo u vezi, a koje nas ne znaju voljeti. Ona je o jednom vrlo suptilnom psihološkom obrascu. Onome kad ljubav polako postane projekt. U jednom trenutku počnemo vjerovati da će, samo ako smo dovoljno strpljive, dovoljno razumne i dovoljno podržavajuće, netko napokon postati osoba koju mi već vidimo u njemu. Vrijedi se zapitati, prepoznajemo li ponekad i dijelove sebe u ovome. Mehanizam kruga. Osoba ima obrazac biranja emocionalno nedostupnih partnera s kojima svaki puta iz početka proživljava traumatično iskustvo iz prošlosti, pokušavajući ga popraviti. Ali to ne ide baš tako lako, pa počinje začarani krug patnje. I tada se dogodi nešto čudno. Što je odnos teži, to se više trudimo. Vrijedi se zapitati, prepoznajemo li ponekad i dijelove sebe u ovome. Drama kao potreba. U mnogim primjerima u ovoj knjizi žene govore da se osjećaju najživlje, najstrastvenije, najpotrebnije upravo u odnosima koji su emocionalno nestabilni. Ovdje se vrlo suptilno sugerira nešto neugodno. Intenzitet se često zamjenjuje za ljubav. A kad odnos postane miran, stabilan i predvidljiv, mnoge žene iz ovih primjera počnu osjećati nešto što ih uznemiri. Dosadu. Ne zato što na kognitivnoj razini ne žele ljubav, nego zato što je njihov živčani sustav naučio da je emocionalna napetost u stvari bliskost. Vrijedi se zapitati, prepoznajemo li ponekad i dijelove sebe u ovome. Neugodna pitanja. Na kraju se postavlja pitanje: ako tapkate u mraku nesvjesnog, ili ako ste već u začaranom krugu, kako ćete onda znati što je to ljubav? Kakav je to osjećaj? I da li dobro tumačite znakove? Možda je problem partner, možda vaša prošlost, možda uloga koju igrate u toj vezi ili skriveni identitet. I kako izaći na kraj sa svim time? Vrijedi se zapitati, prepoznajemo li ponekad i dijelove sebe u ovome. Na sljedećem susretu Book Cluba nećemo pričati samo o prošlosti, dinamikama i odnosima. Pričat ćemo o aha trenutku. Dođite na razgovor. Možda ćete izaći s jednim potpuno novim ili više novih aha uvida.